Dobar dan svima, lijepi pozdrav još jednom, posebno ljudima s kojima ću razgovarati na ovom panelu. Od jutra slušamo o prevenciji, o važnosti komunikacije u zdravstvu, pa red je da nešto, odnosno o povjerenju, važnosti komunikacije u zdravstvu, red je da nešto kažemo i o prevenciji. Mislim da zapravo nemam bolje ljude za razgovarati na tu temu. Još jednom hvala što ste došli. Za početak, profesore Albrecht, što mislite, na koji, odnosno ovo je pitanje za sve, na koji način danas građani i pacijenti žele primati informacije? Koliko uopće pažnje imamo? Vrlo kratko, kaže jedan moj kolega s posla, moj sin me sluša onoliko koliko traje video na TikToku. Dakle, poruke slijeću sa svih strana. Kako ih iskoristiti u preventivne svrhe? Koliku ulogu tu ima obitelj? Jer jasno je da vjerujemo jedni drugima, razmjenjujemo informacije, a s druge strane koliko ključan može biti i sam poslovni sektor? Ja mislim da je ono što je danas više puta naglašeno, COVID pokazao gdje su pravljene najveće greške. I kad je bila debata o cijepljenjima protiv COVID-a, a danas i šire, mnogi su zaboravili da je potrebno komunicirati sa zdravim osobama na drukčiji način nego sa bolesnima. Tako da taj paternalistički pristup koji čak sad odbacuju i pacijenti, mislim da je prethodni panel lijepo na to ukazao, još više ne prolazi kod prosječnog građana koji želi naravno objektivnu informaciju, usklađenu, ali ne paternalistički odnos, znači ne kazivanje što treba raditi. I nažalost mnogi i među našim kolegama, ne znam da li će se kolegica složiti iz Hrvatskog zavoda, još uvijek razmišljaju na taj način. Ne smijete pušiti, trebate izgubiti na težini, ograničite alkohol i tako dalje sa nekim ukazima. Znači morate kao zapravo djetetu. I taj paternalistički odnos danas ne može više proći. Što može? Vidjeli smo i na kutijama cigareta su zastrašujuće fotografije, međutim ljudi i dalje puše. Reći ću nešto jako osobno. Veliki sam protivnik pušenja, ali ne vjerujem u te sličice. Zato što onaj koji je uvjeren u to da mu zapravo pušenje neće puno škoditi, neće ni vidjeti te sličice tijekom vremena. Ja mislim da je komunikacija, prvo, komunikacija mora biti drukčija sa mladima. Ja mislim da je vaš prvi gost u keynote-u već na to ukazao. Znači, mladi, socijalne mreže, drugi način komuniciranja i tako dalje. Znači, sjećam se kad je počeo probir kod nas, kod žena za cervikalni karcinom, i još su se ti flyeri dijelili po ambulantama i mnogi su rekli da, to će vidjeti žene koje odlaze na preglede, ali kako dosjeći one koje naravno uopće nisu odlučile da bi otišle na pregled. Znači, treba dosegnuti one koji danas ne shvaćaju značaj. Ja mislim da je olakšavanje pristupa i naravno osiguravanje širokih programa jedan od najboljih načina. Iako i kod toga još uvijek postoji onda neka rezerva kod mnogih, ali to je onda već drugi stepen. Gospodine Briški, što vi mislite na ovu temu? Kako doći do mladih, ali i do starih građana, onih starijih? Prva stvar je edukacija, ali edukacija u smislu se provodi na svim razinama. Znači, ako se ide u jedan program prevencije, onda to treba biti provedeno na svim razinama zdravstvene skrbi. Što se tiče liječnika, ljekarnika, škola, poslovnih subjekata i tako dalje. Znači da imamo jednu kompletnu sliku da kad god nekog pitate o čemu se radi, koje vrste prevencije, programa i tako dalje, da ljudi znaju.
Dokaz dobar je što je Hrvatska napravila sa rakom dojke. Mi smo sada na razini, smrtnost na razini prosjeka evropskog, što nismo bili prije programa, a za sve druge karcinome, odnosno maligne oboljenja smo još uvijek daleko iznad razine. Upravo to sam htjela reći, rak dojke je svakako dobar primjer, smanjili smo smrtnost, no nažalost nisu i drugi preventivni programi koje provodimo u Hrvatskoj jer odaziv uopće nije zadovoljavajući. Kako dakle poslati preventivne poruke, kako doći do svih ljudi, potaknuti ih da budu odgovorni, na kraju krajeva da dođu i obave te važne, nekad i za život značajne preglede? Pa mislim da pacijent uvijek ima, odnosno građanstvo uvijek ima najveći dodir sa primarnom zdravstvenom zaštitom i sa ljekarnama. Vani najnormalnije u ljekarnama, ljekarnici su vrlo dobro upućeni u sve programe koji se rade. Vrlo često imaju kitove, recimo za, ne znam, krv u fecesu i tako dalje u tom programu, kojem ili je besplatan ili je za nekakvu simboličnu par eura se prodaje. Tako da treba uključiti one koje imaju najveći utjecaj, odnosno najširi utjecaj na same pacijente koje onda mogu informirati. Ljekarne su kod nas jako slabo iskorištene u tom pogledu. Trebalo je biti više. Dakle, ljekarne ćemo i moramo još više iskoristiti. Da, zato što imamo jako puno kontakta s pacijentom, imamo više vremena nego što liječnik ima. Vrlo često doznamo neke stvari i čujemo u tom razgovoru koje liječnik jednostavno ne stigne, nema šanse, on ima 10-15 minuta s pacijentom. Kod nas pacijenti ostaju malo duže i kroz taj razgovor mi u stvari možemo reći bilo bi pametno napraviti nešto. I u pandemiji se pokazalo da su ljekarnici bili itekako iskorišteni. Tako zapravo. To je struka koja zaista, mislim, kao liječnici, tako i ljekarnici, mi smo tu radi pacijenata. Znači, bila je pandemija, sve ljekarne su bile otvorene cijeli dan, osim onog jednog malog perioda za dezinfekciju ljekarni. Nije bilo jednog dana da je bilo koja ljekarna bila zatvorena. I to je, a ljudi su isto imali svoje živote, svoje familije i djecu i strah od pandemije i tako dalje, sasvim prirodno. Ali tu smo za pacijente. Evo, dobar primjer, samo molimo onda još veću i bolju nadogradnju. Rekli ste edukacija, sigurno veliku edukativnu ulogu ima i Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Koristite li vi sve resurse koje možete, s obzirom na, evo čuli smo, ne baš najbolji odaziv kad su u pitanju preventivni pregledi, kako doći do i onih najmlađih, ali i najstarijih? Dakle, koliko je važna tu uloga vas kao zavoda, a s druge strane svih nas, ne znam, i naših obitelji? Pa evo, dobar dan svima. Hrvatski zavod za javno zdravstvo može biti samo organizator tu, jer mi ne možemo, nas je negdje oko 450 zaposlenih, ne možemo zamijeniti sustav i zamijeniti ostale dionike. Jedino možemo biti pomoć u organizaciji tog sustava u kojemu svatko ima svoju ulogu. Evo, ovo sa ljekarnama stvarno treba pohvaliti. U više momenata pandemije su ljekarne naše spasile stvar. Primjerice kod izdavanja COVID potvrda izrazito veliku ulogu su imale, zatim kod BAT testiranja, a neke su čak i organizirale cijepljenje, tako da je znači tu uloga stvarno bila u baš onim najtežim trenucima pandemije su iskočile kao oni koji su mogli odraditi, drugi su se svi žalili da imaju previše posla, jedino su ljekarne rekle evo mi ćemo, mi možemo, i stvarno su veliki doprinos dale. Ali znači, evo, ako pitamo za Hrvatski zavod za javno zdravstvo, mi možemo biti ti koji ćemo pomoći organizaciji toga, prepoznati i ukazati da upravo ljekarne mogu i jesu, primjerice. Ali onda ako gledamo na cijeli sustav, tu zapravo već ono što kažemo od vrtića, svatko ima svog posla i svoju ulogu, a pokazalo se da u prevenciji i u usvajanju nekakvih i življenju zdravih stilova života to se može postići ako imamo okruženje koje potiče zdravo i u kojemu je zdravo lakše dostupno, a ono nezdravo teže dostupno.
Onda ako gledamo za mlade, tu je još dodatni onaj faktor popularnosti i da je nešto in. Znači ne samo okruženje koje ti nudi mogućnost, odnosno gdje ćeš lakše doći recimo do pravilne prehrane, gdje ćeš lakše se kretati do škole nego ići javnim prijevozom. Znači ne samo takvo okruženje, nego ako je nešto popularno u društvu, onda će se to raditi ili se neće raditi. Recimo to se jako dobro zna da je vezano uz pušenje, pa ono društvo koje uspije se izgraditi da je nepopularno pušiti i da oni koji ne puše imaju stvarno dubinski u društvu prednost u odnosu na pušače u nekakvom boravku, u nekakvom prostoru, onda takvo društvo ima šanse da to pušenje krene nizbrdo i da se smanji udio pušača. Vaši kolege u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo, dr. Andrija Štampar, idu po kvartovima, dakle to već neko vrijeme traje, Štampar u mom ili vašem kvartu. U svakom slučaju rekli su da će kao ambasadore zdravlja, odnosno prevencije, koristiti i frizere u Zagrebu. Mislite li da je to dobar način da se dođe do šireg kruga ljudi i koga još možemo koristiti eventualno kao ambasadore prevencije, odnosno zdravlja? Ovisi sad koju konkretnu aktivnost netko može preuzeti, ali sigurno da što se šire mobilizira populacija, to je bolje. U krajnjoj liniji, ako sad govorimo baš i o frizerima, pa da je posljedica takve jedne kampanje to da svi frizeri znaju šta trebaju i naprave to što se od njih očekuje, već tako da uvijek nam je kod edukacije edukatora, prvi su nam ti koji educiramo, jer oni ako već za sebe, svoju obitelj naprave to nešto što se od njih očekuje, već je veliki doprinos u društvu, tako da sigurno da treba sve koji mogu pridonijeti staviti zajedno s nama. Što je veća platforma ljudi koji su uključeni, to je sigurno bolje za društvo. Gospođo Šantek, kako do velikog broja građana, što mislite kako žele primati preventivne poruke? Pa ja mislim da smo pričali dosta o kanalima informacija, ali mislim da nismo pričali o sadržaju i o vrstama informacija. Mislim da je to danas ključni problem zato što na internetu možete naći svašta i da je pušenje zdravo i da nije zdravo i da je drugo pušenje zdravo i nije zdravo, da alkohol poslije ručka može biti dobar. Sve zna, jel? Pa da, to je problem što se pokazalo, malo prije smo razgovarali u COVID krizi. Dakle, vi ste za bilo koju tezu mogli naći reference na internetu. Dakle, jako je teško u stvari odgonetnuti šta je prava informacija. Danas je mast zdrava, sutra nije i tako dalje. Mislim, možemo u nedogled nabrajati stvari. Tako da ja mislim da ovo što je doktorica Šimetin rekla, frizeri, da, mi svi trebamo biti ambasadori, samo je pitanje ko će nas naučiti šta je pravo i šta trebamo promovirati kao prevencija. Mi koji se dugo bavimo time otprilike znamo, ali većina ljudi ne zna, jer evo, imamo ove akcije pa se pokazuje u razgovoru s ljudima da ljudi u stvari ne znaju ni šta je kolesterol, ni šta je dobar kolesterol, šta je loš, koliko to utječe na zdravlje. Ima milion primjera koji u principu pokazuju da ne radimo dobar posao. Ono što ja mislim, što je isto tako bitno, ja bih rekla naglasiti, da prevencija nije samo pitanje zdravstva. Dakle, tu trebaju biti uključene obrazovne institucije, tvrtke, privatni sektor. Dakle, u konačnici ako spriječimo bolest, manje će nas koštati u budućnosti. Dakle, ne samo zdravstvo, nego kompletno kao društvo. Tako da mislim da imamo jako puno posla. Vi sudjelujete u nekim akcijama gdje se kreće upravo u toj najranijoj dobi. Vratit ćemo se na to nešto kasnije. Sad je vrijeme da čujemo i vas, gospođo Španić. Dobro nam došli. Dobar dan. Evo recite, kako vi gledate na ovo? Dakle, kako doći do ljudi u smislu da naprave zaokret i da zapravo preventivno djeluju? Pa danas smo već puno čuli kako je bitna komunikacija i u našem udruženju Europa Dona se u Sloveniji bavi tako sa ženama sa rakom dojke i sa drugim ženskim rakovima.
A naša briga su uvijek tako kako je već Tic spomenuo, one žene koje ni ne dođu kod nas, ni koje ne dođu u screening. Kako doći do njih? I to je naše veliko pitanje, zato pošto nismo svi eksperti, to smo i čuli u prošlom panelu, tu mi jako dobro surađujemo ili sa agencijama ili sa komunikatorima i pravimo neke kampanje, tražimo kanale, tražimo riječi koje su bliske tim populacijama. Primjer, u ovoj godini imali smo kampanju za rak cerviksa za mlade žene od 20 do 30 godina koje sad kod nas malo pada njihov odaziv na screening. Znači morali smo totalno promijeniti našu komunikaciju, vizualije, kanale komuniciranja i to je bio jedan dio. A drugi dio je bio komuniciranje raka jajnika gdje moramo doći do starijih žena, gdje nemamo screeninga, gdje nemamo ništa i morali smo promijeniti komunikaciju, kanale i tu došli smo u situaciju gdje smo i mi bili kao udruga, nismo bili više pink, nismo bili više roza, morali smo promijeniti sve. I vidjeli smo da naše komuniciranje koje smo u prošlih 20 godina radili nisu išli na tu populaciju. Tako da vjerovatno je to da surađujemo sa drugima vrlo bitno, ne samo doktori, politika i sve zdravstvena politika, nego stvarno svi koji su u to uključeni, i pacijenti, i industrija, i iz škole, i edukacija, da svi zajedno radimo na tom. I što je već bilo više puta danas spomenuto je ta komunikacija da svi upotrebljavamo iste riječi, iste dokaze, da nije to neki Facebook post koji nema ništa, nikakve istraživanja, ništa iza toga i kako se boriti protiv toga ili da li se uopšte moramo boriti protiv toga ili jednostavno imamo svoje kampanje, svoje kanale koji su evidence-based, koji idu nekim putem i na taj način pokušamo doći do te populacije. Je li promjena kanala koje spominjete dala rezultat? Jeste. Za mlađe, znači populacija mladih žena od 20 do 30 godina, bio je to Instagram i TikTok, a za žene poslije 50, znači za rak jajnika, bila je to televizija, radio i Facebook. Lijepo čuti da televizija još uvijek ima utjecaj. Vi ste spomenuli rak, jasno je da je to vodeći javnozdravstveni problem ne samo u Hrvatskoj nego i u Europskoj uniji. Nažalost, brojke nam nisu dobre. U prosjeku smo zapravo u Europskoj uniji kad govorimo o novooboljelima, međutim, samo malo Andra. Znači, nažalost, mi smo među vodećima po pitanju umrlih u Europskoj uniji, drugi nakon Mađarske. Podaci za 2020. godinu pokazuju da je bilo više od 23.000 novooboljelih, nažalost 14.000 građana je umrlo. Ja vjerujem da možemo zdravije, da možemo bolje. Slovenci su nekako uvijek bolji od nas, pa što možemo na razini dviju zemalja razmijeniti kao dobra iskustva, dobre prokušane recepte i kakvo je stanje kod vas, profesore? Počeo bi ipak s time da bi pohvalio našu suradnju sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo. Mi smo surađivali preko raznih projekata na području raka na jednom interregu gdje smo za probir, programe probira zapravo postigli dosta značajne zaključke koji su doveli do poboljšanja programa i na europskim projektima širim koji se zovu na engleskom joint action, zajedničke akcije, mi smo surađivali jako dobro. Što se tiče incidence, plašim se da nismo tako različiti. Tako da Slovenija je jako na vrhu i to je još uvijek nekakva isplata za one grijehove iz prošlosti. Neki još nadolaze, to je prije svega posljedice pušenja kod žena. Kad sam ja završio fakultet, rak pluća je kod žena bio na 9. mjestu, danas je na 3. Incidenca je 6 puta veća. Znači, borba protiv pušenja nije samo, možda je neko, kad je kolegica spomenula, mislio ojoj, još uvijek to stalno ponavljate, to je neka prošla tema, nije tako. Mislim da su programi
kompleksne preventive koji su danas već predstavljeni od strane ministarstva. Time smo i mi počeli, životni stil, srčano kardiovaskularne bolesti, preventiva tih bolesti u 2002. godini i onda od 2009. Odnosno 2002. sa cervikalnim karcinomom i kasnije od 2009. sa još dva, znači rak dojke i rak kolona i rektuma. Tu smo postigli jako dobre rezultate i znate, bilo je jako teško i ostvariti pokrivenost i tokom pandemije. Samo je tokom prvih par tjedana zastalo, zato što je bilo nesigurno kako se prenosi bolest, ali kasnije smo postigli to da su zapravo sve osobe pregledane koje su bile spremne na to. Postigli smo dobru pokrivenost, kod raka dojke je dosta visoka, kod cervikalnog isto tako, kod raka debelog crijeva tu smo dobri, smo među boljima, ali imamo jedan drugi problem. Moji neki kolege se šale da su sad muškarci postali rizična grupa zato što ne sudjeluju u programima. Razlika između polova je 8 do 10%. I tih 8 do 10% znači veliki dodatni teret bolesti. Izgleda da ne komuniciramo dobro. Nije samo problem u generacijama, nego je i problem kako komunicirati. Žene su navikle na programe provjera. Znači žene su odgovornije od muškaraca? Žene su svakako zdravstveno odgovornije od muškaraca, tako da o tome nema dvojbe. I one više sudjeluju i više su navikle na i prihvaćanje neke loše vijesti, da tako kažemo, ako je rezultat pozitivan. Htjela reći, ali nemojte se uvrijediti, manje se boje doktora. Manje se boje doktora, da. Ali je s druge strane zanimljivo da oni koji su recimo na testu za kolorektalni karcinom pozitivni, 90% njih odlazi na kolonoskopiju. Znači, kad postoji konkretizirana opasnost da ipak tu postoji neka ozbiljna bolest, oni će sudjelovati. Tako da mi sad, mislim da se obe zemlje spremaju na širenje programa, imamo prostatu, imamo pluća, želudac je isto tako za obe države, mislim da je još uvijek problem, zato što je veliki broj pacijenata koji stiže jako kasno u sistem i tu isto tako postoje neke mogućnosti. Tako da ja mislim da rak koji je sad kod muškaraca u Sloveniji prvi uzrok smrti, znači nisu više kardiovaskularne nego je rak, veliki je prioritet i ja mislim da moramo sad prihvatiti taj izazov da to pokušamo ipak ograničiti na pametan način. Sretno vam na tom putu, Andrea, dugujem evo za malo prije. Što htjela sam samo reći da u stvari u Hrvatskoj najviše ljudi umire od kardiovaskularnih bolesti, ali onkologija je u stvari savršen primjer dobre komunikacije, jer se onkologija nametnula kao tema i kao javno-zdravstveni problem u čemu su sudjelovale prije svega udruge, HZZ, onkolozi, imamo nacionalni plan i tako dalje. Dakle, to je dobar put i to trebamo slijediti. Dakle, i sa svim ostalim bolestima 43% smrti je uzrokovano kardiovaskularnima. Danas da napravimo anketu, ljudi to vjerojatno ne znaju, ali znaju da je rak jako opasan. O nekim drugim stvarima ne pričamo i zato ja mislim da je komunikacija i kampanje i sve ostalo što su radili udruge i društva iz područja onkologije primjer koji trebamo slijediti svi ostali. Svakako i vi i muškarci ovdje u publici čuli ste profesora, ako ste dobili bilo kakve pozive za preventivne preglede, nemojte da niste otišli ili nemojte ne otići. Gospodine Briški, dakle kako prevenciju staviti u fokus, pritom imati ono najvažnije odgovarajući odaziv? Pomažu li nam uopće najnoviji lijekovi i sve ono što vi nudite u ljekarnama ako se bolest prekasno otkrije? Pa ako se bolest prekasno otkrije, onda sigurno nećete dobiti lijekove, ovo što kažemo popularno OTC,
ove bezreceptne u ljekarnama, jer onda morate vidjeti liječnika i tak dalje, očito je već dijagnosticirano i prepisan je lijek. Meni malo onako nije svejedno kad čujem to najnoviji lijek, zato što lijekovi, bez obzira koliko su oni novi ili stari, mogu biti jednako efikasni, dapače u nekim situacijama doktori, odnosno kliničari propišu i neki stari lijek upravo zato što ovaj najnoviji, koji čak pacijenti na Google nađu pa onda žele taj lijek, onda doktor ulazi u situaciju gdje mora objasniti da taj lijek nije za njega zbog toga i toga, zbog lijekova koje uzima, dijagnoza i tako dalje, i da je puno bolja opcija stari lijek. Znači, onda druga stvar je lijekovi mogu biti propisani da se bolest izliječi, primjer je, antibiotik od infekcije, antibiotik izliječi infekciju, tu smo završili priču. Lijek može biti prepisan da se poboljša kvaliteta života. Kod onkoloških bolesnika vi nažalost možete samo sa lijekovima pomoći bolesniku da se bolje osjeća i da može raditi neke aktivnosti dnevne, ili pak lijek može biti, propisan kod nezaraznih kroničnih bolesti da se bolest ili zaustavi ili uspori i da na taj način poboljšate i kvalitetu života i tako dalje. S tim uvijek mora ići široka edukacija, jer nije lijek čudo prirode koji rješava sve probleme, nego ljudi moraju naučiti živjeti s tim lijekom i s tom dijagnozom i ponašati se shodno tome. I ono važno, vjerujem da je to svojevrsna prevencija, ono što liječnici često ističu, da ljudi ne uzimaju terapiju onako kako bi trebali, ili preskaču, ili imaju svi nekakve svoje kutijice doma, apoteke. Koliko je važno upravo to da se sluša liječnika i vas, jasno, i da se sve uzima onako kako i treba. U protivnom ne vjerujem da su rezultati najbolji ili bar nisu očekivani. Da, takozvana adherencija, to je koliko pacijent u stvari na vrijeme i redovito uzima terapiju. To je problem ne samo kod nas nego u cijelom svijetu. Tu radimo sve što možemo, postoje različite metode da se poboljša ta adherencija, tako da vrlo teško je tu nešto pametno smisliti, jednostavno pomoć pacijentu da na neki način ga prisili da na vrijeme uzima terapiju i kako je propisano, i jednostavno što mi u ljekarni nekad koristimo metodu zastrašivanja. Ukoliko ne uzimate taj lijek, ako se radi o antidepresivu, par dana ga ne uzimate, imat ćete takav prilaz da će vam biti toliko loše, onda se sjete kakvim je bilo prije nešto počeli uzimati lijekove pa kažu možda bolje. I tako, uglavnom različite metode se koriste, ali to je uvijek problem i kod nas i vani. Dakle, može i zastrašivanje pod uvjetom da je dobronamjerno. Da je dobronamjerno i da ima smisla i da je točno istinito. Hvala vam, doktorice Pavić-Šimetin. Evo, čuli smo primjer u Sloveniji, javnozdravstveni program i muškarci koji se ne odazivaju u mjeri u kojoj bi trebali. U Hrvatskoj je nedavno pokrenut pilot projekt, preventivni pilot projekt u 5 županija, a cilj je doći do 1000 ljudi koje 2 godine nisu bili kod svog obiteljskog liječnika. Kad je ministar došao u Osječko-baranjsku županiju, na tom preventivnom pregledu pojavio se samo jedan pacijent. Kakav je odaziv do sada? Mislite li da se nešto može još i bolje, da je taj prvi dan recimo moglo doći i više ljudi na pregled? Pa u tome programu novome sad koji se pokreće, koji je zapravo na samom početku, kao i u drugim našim programima preventivnima, je najveće pitanje ovo koje su već kolege dotaknuli, kako doći do onih koji se ne odazivaju. Jer ovdje je u preventivnim pregledima organiziranima specifičnost populacije koje se obraćamo već to da oni ne idu kod doktora, po tome su izabrani. I to jesu najveći naši izazovi. Kolegica je isto govorila o tom problemu. Recimo mi za rano otkrivanje raka vrata maternice, taj PAPA test koji se još znači više od 50 godina provodi u hrvatskoj populaciji. Imamo jako dobar spontani odaziv žena, znači njih više od 80% spontano odlaze samo inicijativnog ginekologu, ali šta vam to vrijedi kad imate 20% njih koje ne idu? Jasno. Znala sam biti na snimanjima na kojima su liječnici isticali da neke žene nisu i do 10 godina bile kod svog primarnog ginekologa. Da, to je ono što je dobro, to mi znamo iz rezultata jednog istraživanja koje se zove EHIS, je da ove koje su najrizičnije, ta skupina ide najčešće, čak više od 90% njih, ali mlađe dobne skupine i starije dobne skupine
mlađe ima ih koji uopće nisu bili, a trebali su biti, a među ženama koje su iznad 60 godina ih ima puno koje nisu bile tako i 10 godina, odnosno bile su zadnji put kad su same bile u reproduktivnoj funkciji zbog toga što su htjele ostati trudne ili su ostale trudne, znači zbog tog dijela, zbog tog pitanja, pa se onda u okviru obrade napravi papa test, a ne zbog samog papa testa. Znači to pitanje kako dosegnuti one koji inače samo inicijativno ne idu, to je najteže. Kako doći do njih? Je li svećenik, je li poštar, je li ne znam, netko glas koji će možda poslušati? I vjerujete li vi da ćete u sklopu ovog pilot projekta, odnosno da će se u sklopu ovog pilot projekta pregledati tih 1000 ljudi? Pa nije to ne znam kako velika brojka. Sigurno budemo, samo je to veliki napor baš upravo. To nije samo pozivanje, to je i organizirati na način da je lako dostupno. Znači ako mi samo pozovemo, slično u bilo kojem nacionalnom programu, a osoba ne zna gdje mora ići, šta je tamo čeka, zazire na neki način od toga što se tamo može dogoditi, neće se odazvati. Znači nije dovoljno samo dati informaciju, samo pozvati, potrebno je organizirati tako da bude lako dostupno i da je taj nekakav strah ili otpor bude što više savladan kod ljudi. Jeste li sve organizirali, jeste li zadovoljni provedbom postojećih nacionalnih programa u Hrvatskoj? Reći ću vam samo tema rak debelog crijeva. Mi se vozimo na snimanje, moj kolega vozač kaže joj, ja sam isto dobio to pismo doma, ali nisam išao. Da, to su, znači nije dovoljno samo pozvati, potrebno je puno tu drugih koraka napraviti, a svi su zapravo teški i nije jednostavno, a i u igri su i čimbenici koji ne ovise samo. Prvo, neki jesu osobni, ali ne možete na njih utjecati. Primjerice ovo pitanje spola, jel? Što se zna da će se uvijek žene bolje odazvati od muških. Šta god da radimo, žene će se više odazvati i sad kako promijeniti spol, jel? To je. A ima i pitanja koje ne možemo puno utjecati, barem ne odmah, a koje nisu vezane uz pojedinca. Primjerice, već više od 20 godina se zna da zdravstveno stanje pojedinca ovisi o socioekonomskom statusu. Ne njegovom samo osobnom, nego okruženje u kojem je cijele države. Recimo mi kad se po bilo kojem parametru po zdravstvenom rangiramo, onda su zemlje rangirane kao recimo što bi bile po bruto društvenom proizvodu rangirane. Jel? Uvijek su ove skandinavske zemlje tam gore. A mi, jel? I sad kad to gledate, onda to nije odgovornost pojedinca više. Jel? Jer niko si ne želi biti na najdoljnji tamo na ljestvici socioekonomskoj u društvu koje već samo po sebi nije baš jako dobro rangirano na toj ljestvici. Jer svako bi htio biti, ako se oko nečega možemo složiti, onda to je da bi svako htio biti malo bogatiji nego što je. A o tome mu ovisi koliko je zdrav. Pa onda znači ne ovisi, a onda još je to teže prebaciti odgovornost na pojedinca ako su u pitanju djeca. Ona sigurno nisu birala da budu u siromašnim obiteljima, da budu u obiteljima koje nemaju za otići doktoru iz nekog bilo kojeg razloga. Tako da poziv na preventivni program ne ovisi o socioekonomskom statusu, zato što su svi dobili poziv, dakle to je sad pitanje stvarno osobne odgovornosti. To sad više nema veze, mislim. Ali onda smo opet zakazali. A onda opet dolazimo do pitanja zdravstvene pismenosti. Profesore, htjeli ste nešto dodati? Tu sam htio samo reagirati. Da, ja se slažem. Jednom smo imali jednu debatu gdje su ekonomisti tvrdili trebate objasniti ljudima kako puno novaca smo investirali u te programe i moraju se odazvati. Ne, neće. Ako se neko plaši kolonoskopije nakon pozitivnog nalaza, on će izbjegnuti taj test. Samo još dvije male stvari. Mi smo naglasak u jednoj fazi stavili i na supruge. Da se taj pritisak doma izvrši, da se sudjeluje u programu. A jučer smo imali u jednom krugu, Tanja se smije, debatu
naš slogan ove godine je bio na probiru za kolorektalni rak, malo za neke na granici onako prihvatljivoga. Ali zašto? Zato što to prvo budimo neku provokaciju, a drugo bolje se obraća onima koje zapravo rijeđe dostižemo. Ne možemo samo subliminalnim porukama koje su jako intelektualno zahtjevne doseći svakoga među nama. Jasno, rekli ste, obraćali ste se suprugama. Imamo jedan super projekt u Hrvatskoj gdje se preko djece dolazi do njihovih mama. Pokrenula ga je udruga Sve za nju i zove se Mama budi zdrava. Andrea isto jako dobro zna kako je zapravo potaknuti ove u najranijoj dobi i testirati djecu da bi se onda došlo i do rizičnih u njihovim obiteljima, pogotovo kad je riječ o obiteljskoj nasljednoj kolesterolomiji. Što radite i želite se vi još osvrnuti na ovo? Pa ja bi stvari tu pohvalila jako Hrvatski zavod za javno zdravstvo i Ministarstvo zdravstva i sva stručna društva koja su to stvarno prepoznala kao problem. Ove godine je zaživio pilot projekt dakle predškolskog screeninga, dakle sva djeca koja se testiraju za odlazak u školu, mjeri im se kolesterol, odnosno LDL kolesterol i na taj način se utvrđuje da li imaju porodičnu hiperkolesterolemiju, dakle to je nasljedna bolest koja se ne može liječiti prehranom, tjelovježbom i tako dalje. Ako ustanovi se da dijete ima, dakle preko djeteta se može doći do roditelja, šire rodbine i tako dalje. Slovenci to rade već godinama, tako da nije to nikakva izmišljotina, ali evo ja sam sretna da smo mi to uspjeli u Hrvatskoj implementirati i to je super zato što je došlo od nalogodavca, od zdravstvene administracije, dakle to je kao nešto obavezno. Pa onda u tom smislu se nadam da će to stvarno zaživjeti, sad se provodi kao pilot projekt, ako se ne varam. Provodi se kao redovni rad školske medicine u okviru sistematskog pregleda za upis u 1. razred osnovne škole. Dovoljno je samo jedno vađenje krvi, jel tako? Da. Inače se vadila krv uvijek na upisu u 1. razred za hemoglobin, a sada je to prošireno na kolesterol. Tako da je zapravo sa malim jednim izdatkom, pogotovo u smislu za roditelje, i onako bi morali vaditi krvi za dijete, jer dobivamo tu još jednu pretragu. Možemo sad vidjeti koliko ima hrabrih ovdje u dvorani koji žele znati kakav im je kardiovaskularni rizik, s obzirom da imamo mjerenje visokog tlaka i kolesterola i izračun kardiovaskularnog rizika. Pa možda možemo poslati poruku. To je bilo moje sljedeće pitanje. Vi zapravo i danas testirate prevenciju. Vani je štan lijepi, oblik u srca, vrlo privlačan. Znate li do početka našeg panela koliko je ljudi provjerilo? Svega 20-ak ili 20-ak, zato što se mora ispunjavati upitnik pa malo duže traje, a ljudi su ipak išli slušati predavanja. Tako da nadamo se da će u pauzi za vrijeme ručka i kava i svih ostalih pauzi otići izmjeriti. Ne samo žene, nego i muškarci. Iskoristite priliku. Gospođo Španić, evo čuli smo, znači mi po pitanju prevencije kad je riječ o oboljelima od raka dojke zapravo imamo dobre rezultate, smanjili smo smrtnost. Kakvo je stanje kod vas i koliko je po vama važna upravo uloga samih udruga, a s druge strane da te udruge imaju i podršku tamo gdje trebaju, odnosno onu važnu institucionalnu? Pa prvo ću reći da smo i mi ove godine pristupili tom projektu udruge Sve za nju i da ćemo i mi imati slično Mama budi zdrava, takav projekat, mada mi to već godinama radimo, ali sad ćemo neki regionalni projekat zajedno uraditi. A što se tiče u Sloveniji screeninga, kod raka dojke je kod nas odazovo oko 78%, što nije loše, ali uvijek vidimo tamo 100% i sad Europe's Beating Cancer Plan poziva na 90% i to je naravno i naš cilj. U Sloveniji mi jako dobro surađujemo sa našom DORom. DORA je naš screening program i od samog početka, 2008. Europa Dona ide uz DORu, gdje god se otvara nova lokacija ili novi sekundarni centar kad se otvorio, mi smo uvijek uz njih, uvijek dijelimo naša iskustva, uvijek je jedna žena sa iskustvom raka dojke tamo koja podijeli svoje lično, to najviše pomaže, ne one statistike i kako to, nego da, otkrili su mi rano, samo je bila operacija i tako. To uvijek dobro
stvarno dobro se iskazao kao dobra praksa, bar za dojku, za ove druge screening programe ni ne. I čak kad je tek 2018. Dora pokrila čitavu Sloveniju, dobili smo od ministarstva komentar da je bila Europa Dona ona koja je čak i malo blokirala to da se nije brže razvijala Dora. Ali možda i jesmo, zato što smo baš htjeli da bude svaka točka nova koja se otvori u skladu sa europskim pretpisima i standardima i da moraju biti mašine takve kao što tamo piše i ne neke stare. Tako da sigurno je ta kvaliteta i sve kako se odradi program vrlo bitna, ne da se radi u svakom centru nego da su svi u istoj mreži i da svaka žena koja uđe stvarno u taj program ima jednaku obravnavu. I šta je još jako bitno za te sve 3 naše programe screening, oni imaju svoje kliničke puteve. Tako da to zovemo zdrave ljude, bar mislimo da smo zdravi tad, i oni idu svojim kliničkim putem. Mogu 2 žene isti dan dobiti dijagnozu rak dojke. Ova što je ušla preko Dore bit će operisana najduže periodu 4 tjedna, a ova što je došla iz zdravstvenog sistema za 9 tjedana. Znači jednom, mislim, od 0 do 9 tjedana. Tako je u guidelinesima i to je sve ok. Ali, mislim, i to nije baš jednak dostup, ali tako smo odlučili, sad je to konsenzus preko kojeg radimo, a sigurno sve žene koje ulaze u sistem poslije dijagnoze imaju jednaki klinički put, samo je jedan možda malo brži, jedan malo kraći. Hvala vam puno na sudjelovanju na ovom panelu. Jasno je da možemo i bolje i zdravije i kako kaže slogan reforme našeg zdravstva, zdravlje je prvo. Ja samo mogu reći na kraju, ma neka prevencija bude prva. Hvala vam još jednom, hvala na pozornosti. Hvala Ruža.